Imaš Fifi, a nemaš stan. Treba ti kuća za svaki dan. Sa 6 kupona problema nema, jer Fifi ti ovu super kućicu sprema. No, draga djeco, to nije sve. Fifi vam sprema i druge nagrade. Budi vrijedan i pošalji nam sve kupone tvoje, jer Fifi i Cvjetno društvo daruje sve kućice svoje. S Fifi u novi stan. Zauvijek zapamti ovaj dan. Draga djeco, želite biti dio čarobnog svijeta Fifi i Cvjetnog društva? Fifi i Cvjetno društvo plišane igračke potražite u trgovinama. Moja djeca su sretna i sigurna u igri sa Fifi i Cvjetnim društvom. Čarobni Fifi album danas je glavna tema, jer Fifi sa Cvjetnim društvom u tvoj dom se sprema. Fini kolačići i bočni trapeji slastica su prava, koje Fifi vješto za tebe spravlja. Volite crtić Fifi i Cvjetno društvo? Za sve vas, malne ljubitelje, imamo veliku novost. Fifi i njeni prijatelji doselili su u Hrvatsku. Fifi i Cvjetno društvo kućice potražite u trgovinama. Draga djeco, želite biti dio čarobnog svijeta Fifi i Cvjetnog društva? Fifi i Cvjetno društvo edukativne igre potražite u trgovinama. Moja djeca su sretna i sigurna u igri sa Fifi i Cvjetnim društvom.